ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je kolega novinar i kolumnist Velimir Ponoš. Gospodine Ponoš, dobar dan i dobrodošli. Hvala na pozivu, pozdrav vama i svim gledateljima podcasta Velebit. Evo odmah na početku, dragi prijatelji, da vas podsjetim na onaj like koji nama puno znači, a vama malo truda treba. Gospodine Ponoš, doktor Ante Starčević, otac domovine, kako ga lijepo zovemo, uz ostalo rekao je da narod koji nema vjere i morala ne može u budućnosti uspjeti i dugoročno je osuđen na propast. I sad kad gledamo dakle, s te pozicije ovu našu političku scenu, pa gdje pronaći taj moral? Mislim, od onih banalnih stvari, tih podjela koje su po svim mogućim pravcima, dakle, svađala što ljevica, desnica, unutar ljevice se dijele, unutar desnice se dijele, predsjednik države, predsjednik republike, odnosno predsjednik vlade. Dakle, svi mogući pravci su tu stvorene su razne podjele. Na društvenoj sceni pogledajmo sportaše, šta ja znam, razna udruženja, razne saveze, dakle, na sve strane nekakva svađa, borba, ego, ja sam u pravu, svi su u krivu. U čemu se radi? Što se to događa sada? Da, tu ste već dali čak i dio odgovora u vašem pitanju. Onda sam pretjerao. Ne, niste, dobro da ste na dobrom tragu, pa ću se ja nadovezati na sve to, ali bi samo prije nego što krenem u vaše pitanje, rekao riječ dvije o Ante Starčeviću, jer baš mi je drago da ste ga spomenuli, jer mi uvijek on padne na pamet, vrlo često mi padne na pamet. Naime, sad je doba korizme, hvala Bogu, milosno vrijeme. Ja sam prije, ne znam, 7-8 godina u doba korizme hodočastio gradom Zagrebom i u 40 dana korizme sam prošao 40 zagrebačkih crkava, što je stvarno jedan zanimljiv poshvat, jer Zagreb, hvala Bogu, daje mogućnost za takvu vrstu. I otvorilo me to prekrasno jedno nevjerojatno iskustvo. Jedna od crkava koju sam prošao je na crkvu Svetog Mirka u Šestinama. To je stara crkva, jedna od najstarijih u Zagrebu, negdje iz 13. stoljeća. Iza crkve Svetog Mirka je grob Ante Starčevića, odmah tamo je ono malo siromašno groblje na kojem je Starčević pokopan. I bilo mi je tužno vidjeti da je grob jako zapušten, da na njemu nema ni jednog stručka cvijeća, ipak se radi o jednom prvaku naše povijesti. Da, velikanu. Ja sam jako dugo ostao na tom grobu i kasnije znam otići na taj grob i nekako osjećam bliskost i povezanost i baš ove vrijednosti o kojima vi govorite, morali i takve stvari. Osjećam je to domoljublje na tom grobu i žao mi je što je tako. Mislim da bi čak i neke naše ministarstva kulture i tako ipak trebali malo više brinuti o grobovima naših velikana. Jer to nas se određuje u konačnici, ne? A što se tiče vašeg pitanja, tu bi 10 podcasta se moglo napraviti na tu temu, ne samo jedan i ne samo ovo, jer to je jedna izuzetno velika tema, jako duboko razrađena. Pa ja ću malo govoriti o jednom kontekstu koji mislim da je opći i koji se tiče i povijesti i civilizacije na ovamo, pa ću doći do našeg vremena i te podjele na desnoj sceni i općenito, a i u jednom kontekstu koji mislim da je specifičan samo za nas, ne posebno. Naime, kad bi vratili malo svijest prije godinu, dvije, tri unazad, stalno su se spominjale neke znanosti. Te znanost, medicina, znanost, uvijek nekakva znanost, zapravo su to bile iluzije znanosti, ali o jednoj znanosti nikad nigdje nema riječi, a to je znanost o vladanju. Znanost o vladanju je ključna da bi se događale ovakve stvari kakve se događaju. Naime, svaki premijer, svaki predsjednik, svaki car, svaki kralj penje se prema moći i želi zadržati moć. Da bi to napravio, on mora imati umijeća, vještine i znanja koji ga drže na toj poziciji. Naime, običan čovjek se u svom životu bavi svojim životom, dok ljudi koji se penju na poziciji moći se žele baviti životima drugih ljudi i kontrolom drugih ljudi, što je sasvim nešto drugo i naravno da se onda događa kad imaš pauka koji rasplao mrežu, da se mi kao muhe zaletimo u njegovu mrežu. A Starčević je upravo takvima govorio, kakvi trebaju biti karakteri ti koji dođu na vrh sustava. Nije jedini govorio i Stjepan Radić, nemojte se gledati ko guske u maglu ili ko muhe u paukovu mrežu. Kad bi vratili malo kotač povijesti nazad, tamo negdje prije 2500 godina, kad bi došli do Rimskog carstva, došli bi do Julija Cezara, od kojeg je krenulo ono poznato latinsko divi dedi impera, podijeli pa vladaj, što se u povijesti
vladanja pokazuje kao jedan alat i kao doktrina koji gotovo uvijek uspijeva, praktički uvijek uspijeva. Rimljani su, recimo, Ahajski savez razbili tako da su razbili Ahajska plemena i sa malim brojem ljudi ovladali svim plemenima. To su napravili i židovskim plemenima. Cijeli kolonijalizam je napravljen na doktrini podijeli pa vladi. Englezi su sa vrlo malim brojem ljudi vladali indijskim podkontinentom koji je ogroman i mnogoljudan, tako da su plemena između protektorata njihovih indijskih rađa svađali međusobno i oni su ostali čisti. Kad se približavamo našem današnjem vremenu, možemo se sjetiti tijekom projekta 19 i u jednom trenutku je vlast zatvorila svoje ugostitelje. I vrlo brzo nakon toga je vidjela da protiv sebe ima jednu veliku heterogenu skupinu i jako dobro su se brzo snašli, a to je da su restorane otvorili, a kafiće ostavili zatvorenog. I onda su se kafići bunili protiv restorana. Dakle, tu su opet podijelili, jedan cijeli cek su podijelili tako da se svađa međusobno, gdje je vlast ostala kompletno nedirnuta. Sve to jako dobro funkcionira. Recimo na sindikalnim scenama vam isto stvar jako dobro funkcionira, da su sindikate razbili, podijelili unutar nekog resora. Imate 10 sindikata i ti sindikati se svađaju za članstvo među sobom, a ne puno manje idu prema vlasti i svojim ciljevima. Prije ove podjele na desnoj sceni, recimo, znakovito vidjeti podjelu na najvećoj populaciji, a to je populacija umirovljenika, gdje ste imali 50 umirovljeničkih stranaka koji su sve međusobno svađale na isti način kao što se danas svađa desnica i gdje je vlasti pasalo da ih sve skupa razbije, jer kad bi imali jednu veliku homogenu stranku umirovljenika, to je skoro milijun glasača, onda bi imali jednog ozbiljnog oponenta preko puta sebe. Ne bi bilo lako manipulirati sa jednim, ovako je fino razbiješ, atomiziraš, prvo podijeliš u blokove, a kasnije još više praktički na same pojedince. Tako da ovo što se sad događa kod nas na toj desnoj sceni je nešto što je u povijesti čovječanstva prirodno, jer vlast tako funkcionira prema dole, da ljude podijeli na razno razne načine, da potpomogne ono što mu može biti blisko i da vidi da može možda nešto kupiti, pa tako recimo jednom indijanskom plemenu da nešto zlata i ogledala i vatrene vode, drugom ne da i onda ih posvađa međusobno i tako stvari u svijetu politike koji poznaje jako dobro i svijet psihologije i sociologije i manipulacije masama i kontrole uma i vojnu doktrinu i političku i ekonomsku funkcionira i funkcionira nažalost jako dobro. Jesu li Hrvati to indijansko pleme koje je netko posvadio 22. lipnja 1941. godine i podijelio ih na dvije ideološke formacije, ona partizanska i ona ustaška, i to je jedan sukob, jedan rat unutar hrvatskog naroda koji zapravo u raznim političkim formama koje su proizišle, dakle, iz tih prvobitnih podjela, do dana današnjeg traju i do dana današnjeg se to govori naši i njihovine. Je li netko učinio? Nije to samo naš specifikum, to je, dakle, kao što se neko u povijesti ljudske vrste tako, ne, kod nas je, mi imamo te udice koje nam malo serviruje i bace da bi se zamaklili pravi problemi, ne, između ostalog je to svakojake vrste podjela, sad je trenutno najviše prisutna podjela na desnoj sceni, a ja sam uvjeren da je to tako dobro napravljeno, jer teško da me može iko razuvjeriti da kad bi na glasačkom listiću bile tri opcije, sa svakog od nas, da je jedna opcija lijevo, da je jedna opcija centar, a da je treća opcija desno. Ja sam uvjeren da bi preko 60% ljudi zaokružilo desno. Ne može me niko razuvjeriti da je tome tako. Možda vidim, i više, jer vidim da biće hrvatskog naroda, i što je prirodno, da naginje u desno. To je najnormalnija stvar. Prema tome, to da se otklonio taj ogroman postotak ljudi koji ide u desno, je jedan program, jedan model manipulacije koji izvire u svemu ovom što se do sada govorio. I kad se čitaju, recimo, ne znam, Machiavelli, kao jedan od ljudi koji su razmišljali o modelu vladanja, ili Sun Tzu kroz umijeće ratovanja, ili Immanuel Kant isto koji je govorio o svemu tome, onda vrlo često se završava sa tom doktrinom podijeli pa vladaj. Ona je u međuvremenu još upotpunjena sa nekim stvarima koje ste vi rekli u svom uvodnom pitanju, a to je promicanje ega, jer vidimo jako puno ega, ego je važniji od bilo čega. Tu postoji taj jedan model antibiotika koji nije samo medicinski alat, nego je i psihološki program, a to je da moram dobiti sve i odmah,
mora dobiti sve i odmah, znači uzet ću antibiotik i ubit ću brzo riješiti i ubit ću ono što je živo. Ubit ću i ono što je živo. Samo da dođem do nečega što meni trenutno paše. Uveden je i taj koncept savršenosti, nažalost. Da, ta brza rješenja. Brza rješenja, odmah moram riješiti. Uvedena je kultura otkazivanja. Ako nisi 100% sa mnom ili se ne slažemo, onda te odmah otkazujem. Ja sam dobar, ti si loš, odmah je ta podjela. Uveden je taj koncept savršenosti. Znači, mora sve savršeno odgovarati, jer ako ne odgovara, onda odmah žena ostavlja muža ili stranka stranku ili politički partner političkog partnera, što je sve skupa nataloženo na ovu podijeli pa vladaj, ali na ove modernije i sofisticiranije načine. I sad kad sam spomenuo ajmo to tako reći, u umijeću vladanja, tu stručnu literaturu, ona završava gotovo uvijek sa tom doktrinom podijeli pa vladaj. I ja sam isto o tom razmišljao i nekad sam i ja isto u sebi završavao tim i onda sam shvatio da sam pogriješio. Da. Zato što podijeli pa vladaj, to nije prvi korak, to je drugi korak. A prvi korak nije podijeli pa vladaj, nego odijeli pa vladaj. I to hvala Bogu na našem hrvatskom jeziku da možemo imati drugi korak vidljiv podijeli pa vladaj, a drugi odijeli pa vladaj, jer u tom jednom slovu je ogromna razlika. U odijeli pa vladaj, to vam je recimo slika rajskog vrta. Da bi došlo do podjele, mora prvo nastati od odjela. Dakle, čovjek se mora prvo udaljiti od Boga u konačnici ili za čovjeka koji nije vjernik od vrijednosti. Tek onoga trenutka kada se mi udaljimo od vrijednosti ili od Boga, tek onda se mi možemo podijeliti. Jer ako smo u vrijednostima, ako smo u Bogu, nismo odjeljeni i ne može nas se podijeliti jer smo sljubljeni, jednostavno je nemoguće. Dakle, prvi korak mora biti manipulativne naravi, da se mi moramo odjeliti pa vladaj i tek onda počinje podjela pa vladaj. To je jedan, ja sam u sebi stalno osjećao da ta podjeli pa vladaj mora ići dublje. A mi u hrvatskoj povijesti imamo jedan genijalan, hvala Bogu, fantastičan primjer, kad se neovisno o tome što neki ljudi bili vjernici ili ne, nije u ovome bitno, kad smo se naslonili na vrijednosti, a to je od srpnja 1991. do kolovoza 1992. kada smo imali vladu demokratskog jedinstva. U toj vladi demokratskog jedinstva je cijela nacija, cijela zemlja bila naslonjena na vrijednosti. U toj vladi demokratskog jedinstva ste imali i SDP, i HDZ, i HSLS, i HKDS, i HDS, i SDSH, dakle cijelu paletu različitih stranaka, različitih ideologija koji su svi bili u vrijednostima. To znači da mi možemo to napraviti. Mi se možemo zalijepiti na vrijednosti i možemo se ne odijeliti. Ali smo, nažalost, pod tim znanosti ovladanja i umijećem i vještinom vladanja mi upali u istu vrzino kolovu koje su i sve ostale zemlje svijeta. Pa što je velika, velika, velika šteta. Ali mi imamo potencijal, mi definitivno imamo potencijal. Starčevićika, evo što rečenica s kojom sam počeo, dakle, narod bez vjere i morala, ne? Dakle, odijelio se. Tako je, da. I osuđen na propast. Ovo je zanimljivo što ste rekli, dakle, brza rješenja. Da. Zašto su, znate, prije nekakve, život je imao neku jednu svoju putanju, vi biste znači za života nekakvu obitelj stvorili, izgradili neku kuću, školovali djecu, zbrinuli, to je otprilike bio nekakav standardni životni cilj. Čovjek koji bi to postigao smatrao se uspješnim čovjekom. Zašto danas ljudi imaju daleko više cilje? Evo šta, neki dan majstore zovem, tuš kabina, znate, ne trebam promijeniti tuš kabinu, ne? Dakle, to je posao od recimo 2-3 sata, ne? Znači, ponude koje sam dobivao su se kretale, znači, Jedan majstor mi je čak tražio 700 eura plus PDV da mi u 3 sata napravi promjenu, neki su 250, 300 i tako dalje. Ne? Dakle, zašto ljudi imaju posao? Znači, onda postoje se pitanje koliko taj čovjek zaradi za jedan dan. Ako to takva dva posla može dnevno napraviti, koja je njegova onda dnevnica? Ne? Zašto tolika lakomost, toliko jedno guljenje ljudi? Nekome, recimo, netko neće snaći pa će na to pristati, nekome, recimo, sila pa će morati na to pristati, ali što će taj čovjek sa tako zarađenim novcem? Kakvu sreću u životu taj čovjek može očekivati? Taj majstor koji će toliko naplatiti? Ne? Da, odgovor uvijek je isti, a to je zato što može. Zato što može. Kao što čovjek koji griješi, griješi zato što može. Tako i ovaj može i on razmišlja na način, a gleda, ako neće Marko za 700, ja ću nekoga naći za 700, jer definitivno je činjenica da je majstor. Ali to je taj nemoral, takva lakost. Je, ali odgovor je na pitanje zato što može i nije on zainteresiran s tim. Profit je taj koji je drma, nažalost, i moralom, jer moral se ugasio, a profit je ostao.
što vidimo recimo i u svim sferama društva znanosti koje bi trebale biti humane, ne znam, medicina, farmacija, pravo, drma ih profit, drma sa njima, a ne moral. Recimo, vrlo ozbiljan je problem vrednovanje negativnog u stvarima koje bi trebale biti humane, kao recimo što je medicina. Dakle, medicini nije u interesu da budete zdravi. I onda u interesu, ako ste zdravi, od vas nema para. Ne? Dakle, interes je prvo akutno čovjeka koji je akutno bolestan pretvoriti u kronično bolesnog. Čovjeka koji je postupno... Možda je to farmacija prije nego medicina. Medicina je postala podskup farmacije, jasno ne. A čovjeka koji je zdrav pretvoriti, definirati ga kao bolesnog, što smo već imali prilike vidjeti nedavno, jer su svi, cijeli svijet je bio bolestan i opasan, a 99% stanovništva nikom nije ništa, ne. Ali po definiciji smo nekako besmisleno svi opasni, ne. Smiješno, ne. I ista stvar vam je u pravu. To je poznati vic, a u velikoj mjeri je u stvarnosti naslonjen. Dolazi sin od odvjetnika doma koji je završio pravni fakultet, položio pravosudni ispit i položio odvjetništvo i dolazi doma i kaže: tata, tata, ja sam riješio slučaj koji ti nisi riješio 20 godina. A tata se uhvati za glavu i kaže: pa sine, od tog smo ti fakultet platili. To je bilo iz one serije Diplomci, sjećam se još. Neki davni dana, jel? Je, ali da, nažalost, mi, kad je društvo postavljeno tako da se vrednuje negativno, onda će profit drmat svuda. I pa, to vam je odgovor i na vaše pitanje. Da, da, znate, zašto čovjek ima takvu potrebu da u 3 ili 5 godina stekne sve što su nekad ljudi, dobro, naravno, ako, ali kroz jedan nekakav normalan, pošten rad, ono, dakle, da nije rad nekakva utrka za zaradom, nego rad je način življenja, ne? Rad je i potreba ljudska da čovjek se kreće, komunicira s ljudima, da ima osjećaj da je napravio nekakav posao gdje ga taj koji ga angažirao sa zahvalnošću isprati, plati, poželi ga ponovo angažirati. Znate, taj osjećaj zadovoljstva kada nešto stvarate. Je, da, kod nas se vrlo često događa to, rijetke su, ima naravno i svjetlih primjera da je netko ko vama radi, nešto radi časno i po nekoj fere cijeni, ali nažalost se vrlo često događa to da idem ja ovoga oženiti, iskoristiti Bog, uzeti njemu što više s njim neću raditi, ono, ne postoji više, ne. To je recimo, evo ja znam jedan primjer, u Dalmaciji, u Splitu sam vrlo često, ne, otvorio se jedan kafić tamo, bez veze je kafić, ništa, nemate pogled, ništa, gledate u susjedni zid, restaurirao se prošlog proljeća i čovjek je nabio nenormalne cijene, ne, stvarno strašno nešto, jedan sok ili pivo vam košta 7 eura, to je prestrašno, nisam, kada pitaš, pa dobro, čovjek je, čovječe, ono, ovo je suludo, ne, vam pameti 7 eura za pivo, ne, i kaže da, on je sad ove godine obnovio i cilj mu je odmah u prvoj godini sve vratiti nazad i on će oženiti sve turiste koji dođu, više ga uopće ne zanima, zna da se oni više neće pojaviti, ali ga to uopće ne zanima, on je na brzinu stavio lovu u džep, koliko je štetu napravio u konačnici hrvatskom turizmu, to njega uopće više ne zanima. Je li ovakvom čovjek zapravo dolazi u jednu situaciju da na neki način kao da sam sebe proklinje? U konačnici da, njemu nikad nije dosta, nikad nije zadovoljan, on je orijentiran na te negativne, to nisu vrijednosti, nego jednostavno su njegovi postulati potpuno krivi. Orijentiran je to da čovjeka koji je preko puta njega, umjesto da ga doživi kao čovjeka ili brata ili sestru, doživi kao nekako sredstvo kojeg će iskoristiti i doživi kao nekako sredstvo s kojim će se obogatiti ili nešto slično, to je tužno, ne? To je, u velikoj mjeri je to sad znatno i pojačano uvozom strane radne snage. Gdje, to je cijela serija problema koja postoji oko te radne snage i naravno da je to u cijelom svijetu namjera sve to stanovništvo ispremiješati, preseliti, ukinuti prava svim domaćim ljudima, što vidimo i ovdje da prvo mi danas Hrvati postajemo podstanari u vlastitoj državi, jer za ljude koji su stradali u potresu još dan danas nema ništa, a za ljude koji dolaze, ne znam, iz Ukrajine, imate odmah rješeno stambeno pitanje i tak. I još neke druge subvencije, da ne govorim o tome da se zapošljavaju u taksiju ljudi koji uopće ne znaju hrvatski jezik i ne znaju ni plan grada ni ništa, dok naši taksisti moraju imati sve živo besprijekurno. Dakle, to je jedna negativna selekcija prema našem stanovništvu, a problem će gradirati ne samo sa stajališta sigurnosti i sa stajališta gašenja kulturnog identiteta, nego i sa stajališta ekonomije, jer vam je recimo izjava zagrebačkog gradonačelnika bila za 2000 radnika Čistoće koji su bili u štrajku, oni mrtav hladan rekao: ako nećete vi, uzet ćemo 2000 Filipinaca. Znači da će se cijena rada rapidno smanjivati. E, tu sad ste dotakli jednu jako važnu temu. Znači, strani radnik koji dođe u Hrvatsku mora dobiti plaću. To nisu baš ono plaće 200 eura, to su neki minimalci, 800, 900 i tako dalje. Treba mu se platiti smještaj, država mu uplati tečaj učenja hrvatskog jezika,
I kad sve to skupa zbrojimo, dođe se do jedne cifre za koju bi vrlo vjerojatno domaći naš čovjek bio spreman raditi, umjesto da ode, ne znam, u Irsku, Njemačku, Norvešku i tako dalje, čak bi mu se vjerojatno više isplatilo, jer tamo mora još i platiti stan, a ovdje ne mora platiti stan. Ne? Dakle, mogla bi se učiniti jedna radna politika koja bi spriječila iseljavanje radno sposobnih, potentnih, da, školovanih ljudi, a umjesto njih dovodimo nekakve ljude koji uopće ni ne znaju raditi, koje treba naučiti tim nekim poslovima koje rade i koji zapravo nemaju nikakvu emociju prema ovoj zemlji. Neko je baš i briga, hoće li to biti dobro ili neće, ko zna šta se tu fušari i tako dalje. E sad, ovo što smo sad ispričali, vjerujem da to nije, da je to poznato i onima koji donose odluke. I onda se postavlja pitanje, je li moguće da je ovakav slijed događaja posljedica jednog, kako bih rekao, spontanog redoslijeda, tako je to ispalo, ne? Ili je to možda dio nekog plana da se namjerno to napravi? Naravno, da spontanih događanja nema u svijetu uopće, pogotovo ne tako velikih. Ne? To je sve dio makroplana, pogotovo na razini Europe, gdje mi moramo, nažalost, biti svjesni toga da nema Hrvatske suverene države već jako dugo vremena, sad danas, pogotovo kad smo unutar Europske unije, gdje zapravo samo ono što se ide, pukne u Bruxelles, se proslijedi u Zagreb i iz Zagreba prema dole. Iako je tendencija takva da se Hrvatska naseli migrantima ili ljudima koji dolaze sa dalekog istoka, onda će to biti tako, jer ako to ne bude tako, onda će nam se zatvoriti nekakva pipa, ne, a ovisi, nažalost, mi više nemamo kontrolu ni nad sustavom novca, ni inače, mi jednostavno smo u velikoj mjeri ucijenjeni kao što su ucijenjene, jer kao što je Jugoslavija bila tamnica naroda, Europska unija je tamnica naroda puta 10, daleko, daleko više od Jugoslavije. To je mega komunistička tvorba, izuzetno crna jako, ne. I žao mi je što smo u njoj, ne, mislim da bi čak i u nekom našim siromaštvom je bile puno zadovoljniji i sretniji, ali Bože moj, tako je kako je, ne. I sve to što se događa tu je, recimo, opet jasno mi je da je vlast pod Briselom, to je jasno, ali mi opet u svemu tome fali taj desni dio našeg spektra, jer na desnoj političkoj sceni tu i tamo se pojavi nekakva paušalna ocjena, recimo o migrantima ili o nečemu, ali ne postoji neki kvalitetan sadržaj sa kojim desnica izlazi van, ne postoji neki jasan nacionalni program, ne postoji zaštita hrvatskog čovjeka, ne postoji zaštita hrvatskih proizvoda, ne postoji zaštita granica, teritorija, pomorskih dobara. Ja na desnoj sceni ne vidim nacionalni plan kao jedan oblik strategije. Mi smo imali, recimo, tijekom projekta 19 situaciju gdje je hrvatski branitelj praktički ubijen od strane sustava, gdje na desnoj sceni niko nije reagirao. Dakle, čovjek je dobivao imunoterapiju u jednoj bolnici u Dalmaciji i njegov liječnik ga je ucijenio da mu neće dati imunoterapiju ako se ne cijepi. Sjećam se to. Da. I to je jedna strašna, strašna situacija gdje čovjek, ako ne dobije imunoterapiju, umire odmah, a s obzirom da je kontraindiciran, ako ne primi bolest. I to je grozno. I desna scena nije reagirala. Meni na toj našoj desnoj sceni koja je razjedinjena, koja se svađa, fali mi nacionalni program, fali mi daleko neko se zauzme za tog našeg čovjeka, za našu baštinu, ne, koja je bogata, Bogom dana, a ne da se stalno svađamo. I onda se ja pitam, da li tim desnoj sceni, da li njima uopće stalo da dođu na vlast? Ne. Da li, odnosno je li? Na našoj političkoj sceni ja mislim da ima jako malo stranaka koje žele doći na vlast. Mislim da ima puno više stranaka koje žele doći u sabor, u saborsku klupu, osigurati si tamo nekakvu sinekuru i onda iz saborske klupe dovikivati i glumiti nekakve moralne vertikale. To je puno, puno lakše nego doći na vlast, jer vlast sama po sebi znači da preuzimaš jednu vrstu odgovornosti i izloženosti, a to mnogi ne žele. I onda kad gledam poteze, recimo baš na toj desnoj sceni gdje se ljudi stalno svađaju, onda ako se stalno svađaš, to znači da ćeš kod svog birača koji je desne naravi izazvati totalnu pomutnju do razine toga da on više uopće neće ni izaći na izbore, jer ćeš ga izluditi sa tim. Onda ako se stalno svađaš, a nemaš nikakav nacionalni program, onda si ili kompletno politički nepismen, ili ti uopće nije stalo da izađeš na vlast, da se boriš za vlast, nego se boriš samo za to da osiguraš nekakvu svoju sinekuru. I to je baš tužno. To je a dobro, u čemu je stvar? Zašto ono se tada... Prvo, podjela unutar desnice znatno smanjuje njihov izborni potencijal. Znači da će paratova razjedinjeni ili dobiti možda dvostruko manje nego što bi dobili da su ujedinjeni. Ne. A s druge strane, to onda naravno ojačava one koji su veliki, znači HDZ, jasne, eventualno ljevicu, ali evo sad je HDZ trenutno. Dakle, u čemu je stvar? Dakle, nisu to neke stvari koje ne znaju ljudi, ne?
Pa zar je moguće da su sve te desne stranke ispunjene takvim nekakvim kokošarima koji isključivo žele tu neku nomenklaturicu, Sabor, pa ne želim u to vjerovati, ma mora biti tamo ljudi koji eto, žele doći na vlast i učiniti nešto dobro. Kažem, kao što se muha zaleti u paukovu mrežu nesvjesno, kao što su se umirovljenici razjedinili na sve strane nesvjesno, kao što su se ugostitelji razjedinili na kafiće i restorane, tako se nažalost događa i desne sceni. Nije desna scena puno mudrija od ugostitelja, umirovljenika ili od starožidovskih plemena. To je obrazac koji je takav i koji je još više potaknut sa tom kulturom ega, sa tom konceptom savršenosti, sa tom antibiotik terapijom. Dakle, nije se tu psihološki lako snaći, nije lako, ne. I ono što se isto događa je to projiciranje opasnosti, koje se, smo vidjeli u zadnjih par godina da se događa, gdje se doživljava svakog čovjeka kao opasnost. I sad kad bi se, recimo, vi ste desno, ja sam desno, ne. I sad nas dvojice, recimo, redimo u političku trku. Dogodit će se to da ćete vi mene doživjeti kao opasnost i ja vas, možda mi ne, ali u tom političkom životu da, i reći će, gledaj, ovaj je ubačen, jer mi ako se ne budemo slagali u 100%, imat ćemo negdje jednu možda začkoljicu oko koje se nećemo slažiti, reći će ovaj Plenković ubacio, to on je osnovao tu stranku, ja sam jedini pravi i gotovo. I tako da je vrlo lako ljude posvađati, vrlo lako. A mi ćemo se uvijek biti posvađani i poredljeni, ako se ne, kao što je bila vlada demokratskog jedinstva, ako se ne vratimo, i kao što je u Rajskom vrtu bilo, ako se ne vratimo na one teme. Dobro, zamislite da je ovo što ste sad rekli toliko daleko neka mudrost da to ljudi koji se nalaze na toj desnoj sceni nisu toga svjesni, da nisu upoznati. Mogu postati svjesni, ali ego je često puta jači od mudrosti. Prvo ja, onda sve ostalo. Ne. Nažalost, to, tako stvari vrlo često funkcioniraju. Ne, kao što je on vašem majstoru prvo bio profit. Prvo mi je profit, a Marko mi je poslije. Ako neće Marko, bude neko drugi. Mislite, ili to oholost, ili to onaj prvi grijeh? Ma je, oholost je, definitivno. I neumjerenost, neumjerenost. To je recimo koštalo Adama i Evu, jer su bili neumjereni isto. Ne. Dakle, dao im je sve, samo rekao, gledaj, nema mi ovo drvo dirati. Ostalo sve može. Da. Pusti, ne. I onda je neumjerenost. Ne. Onda idem ja. I kod nas se javlja tendencija, to inače, nažalost, ne samo kod svih ljudi je to tako, da se gaji to, budi ti Bog. Nije Bog, nego ti si Bog, ti budi Bog. Mi smo zapravo svijet mali bogova. Ali dobro, situacija je u našoj okolini, od susjedstva pa do jedne globalne situacije, vrlo onako na rubu smo nečega što bi moglo se pretvoriti u neku veliku globalnu krizu, možda u treći svjetski rat, u nekakve sukobe. Tu su ta migrantska, tu su te velike seobe naroda koje se događaju. O tome ću misliti malo kasnije. Kako to da ti naši ljudi koji su na toj desnici ne osvješćuju to da je nužno odustati od sebe, od tog svoga maloga probitka i da je potrebno razmišljati kako da ovo neko razdoblje sljedećih 10 godina preživimo kao nacija, kao država, kao društvo, kao narod, kao ljudi, ne? Da, prvo što treba prepoznati je da je treći svjetski rat već počeo. Ne, on je počeo još prije onog prvog, jer svi ratovi se svode na borbu elite protiv naroda ili manjih ljudi. To je, svaki rat se sastoji u tome. Ne, to imate jednu usku strukturu ljudi koja sebe doživljava elitama, a ostalo sve su čak i njihovi vojnici unutar svog naroda, su tu da ostvare ono što ja želim kao svoj cilj. To tako stvar funkcionira, ne, jer svijetom drma vrlo mali broj ljudi. Sad i na tom desnom spektru treba puno toga pregriz da se to vidi i da zapravo se treba sve te podjele pogasiti i sačuvati čovjeka, sačuvati i svoju zemlju i odlijepiti se od tog koncepta elite i biti svjestan toga da, ja mislim da je to nemoguće, da se unutar sustava ne mogu naći kvalitetne rješenja jer je cijeli sustav, on se već raspao i on je skroz truo. Jer u osnovi čovjek na čovjekom ovlasti nema. To je jako teško priznat, jako teško priznat. Jer svi ti ljudi idu, nažalost, stazom moći, tu se treba samog sebe dosta suspregnuti i čovjeku se čini da neće moći opstati ako nema neku uređenu strukturu. Govori se da čovjek teži strukturi, ali mislim da je to jedan oblik zablude, jer čovjek na prvu teži strukturi, ali u osnovi on teži rajskom vrtu. Dakle, čovjek teži rajskom vrtu jer je tamo sve uređeno. Dakle, Bog je već sve uredio, a mi smo došli do toga da to što Bog uredio to nije dobro, a sad ćemo mi to ići malo popravljati. Mi smo došli do toga da to takozvano Božje bezvlašće ne valja, e sad ćemo mi urediti kako valja. To je taj model kako sami sebe stvaramo bogovima. Dakle, jako, jako smo zastranili. Ima još nešto što je sad, evo, do ova korizma, to isto promatramo oko sebe, gdje mi u svemu tražimo, umjesto da tražimo Boga, pogotovo sad u ovo milosno vrijeme, mi zapravo tražimo stalno vraga.
sve ne valja, sve je crno, sve je vrag, sve je opasno. I to ide do nevjerojatno velikih karikatura. Evo recimo jedan primjer, a malo ću dotaknuti jednu vašu emisiju koju sam pogledao, da vidite do koje razine ludila to odlazi. Dakle, svuda je vrag, sve je vrag i grozni. I vidio sam jedan, ne znam kako se to zove, isječa kolaž, u kojem imate neke 10 ljudi koji drže ovako ruke. I sad je to kao tih 10 ljudi koji su, to su obični ljudi iz javnog života, ono, neki pjevači, sportaši, nebitno uopće, ne, koji ovako stave ruke. I sad kažete, to su sve masoni, sve su to masoni jer drže ovako ruke, imaju obrnuti trokut i to je, kaže, masonski znak. Dakle, i zbog toga što je čovjek stavio ovako ruke, si ga proglasio maltene za antikristane. Prije par emisija vaš gost je bio fra Mario Knezović, kojeg ja naravno cijenim. To je Božji svećenik, Božji dijete i Božji čovjek. I ja sam gledao i slušao je intervju. U jednom trenutku je fra Mario Knezović ovako stavio ruke. I sad zamislite taj mozak neki iza koji bi uslikao Marija u tom trenutku i rekao, evo, kaže, i to je isto mason. Dakle, do nevjerojatne razine ridikuloznosti mi odlazimo proglašavajući ljude vragovima, vidjeći vraga o svemu, i to je potpuno suprotno kršćanstvu, jer u kršćanstvu moraš tražiti lice Božje i u kršćanstvu je Bog na prvom mjestu, njega treba tražiti, a ne vraga. Tu, dakle, smo jako, jako otišli ono, duhovno, pali smo strašno. Ne? Što mislite, je li lakše pomiriti tu hrvatsku desnicu unutar sebe ili je lakše pomiriti tu hrvatsku desnicu ljevicu? To je teško pitanje. To je teško pitanje. Što ima više izgleda za pomiriti? To je teško pitanje, da, ovdje u desnici između sebe mora puno toga pregrist, ljevića će se između sebe pomiriti lakše bitno nego desnica, jer to je i globalistička jedna šapka koja odredi ciljeve, pošalje lovu iz predpristupnih fondova, lupiće, to smo vidjeli nedavno na ovom prosvjedu koji se dogodilo, dakle oni će se oko nekog cilja ujediniti i dobit će nekakvu masu, a sad da li bi, čak je možda lakše ujediniti sa takozvanim ideološkim neprijateljem nego sa nekim unutar tvoga kruga zbog ega, jer želiš unutar svoga kruga biti prvi, a ovdje si nekako, ajmo to reći, ravnopravan. Ovdje vrlo teško je prelomiti čovjeku da nije prvi na nekoj sceni na kojoj želi biti prvi. Ne? Jer kod nas je problem, hrvatstvo se svodi na to, vrlo često, da ja sam veći Hrvat od tebe. Mi se natječemo u hrvatstvu koje je veći Hrvat, što je šteta, velika šteta, ne? Svako je na svoj način negdje. To recimo u crkvi jako dobro napravljeno, ti redovi koji postoje, pa imate, ne znam, Franjevice, Isusovce, Karmeličane, dobro da postoje redovi, svako ima svoju karizmu, niko nije prvi. To su sve redovi koji su jednaki. Dakle, tako mi možemo biti Hrvati, svako na svoj način, ne da je neko se mjeri, ja sam veći od tebe, to nikako nije dobro. Ne. Ja sam 185, koliko ste vi. Molim? Ja sam 185, koliko ste vi. Da, to, nažalost, to je baš šteta. Ali imamo potencijal. Ja kažem, vraćam se na tu vladu demokratskog jedinstva, gdje vidi se da možemo. I to nije daleke događaje, to je blisko bilo. Spominjali smo migracije. Da. Migracije se polagano, dakle, oni su počeli to tamo 2015. je to bila neka ona prva vidljiva kulminacija. Međutim, to traje, to se polagano pretvara u seobu naroda. Čitao sam nedavno neke zanimljive analize o hibridnim ratovima koje vode i ruski, neki arapski, arapske zemlje, pa možda i ove neki zapadni, koji zapravo kumuliraju krize u pojedinim afričkim i azijskim zemljama kako bi te ljude potjerale na kretanje i onda ih usmjeravali prema onim pravcima koji njima odgovaraju, kako bi destabilizirali, dakle, taj pravac usmjerili u tu zemlju ili u taj prostor i onda se destabilizira ta regija. Slično se je događalo tamo u 4. i 5. stoljeće, dakle, Rimsko carstvo. Isto su tada bile neke velike sile koje su tjerale te gote, vizigote, slavene, one ne da krenu, jer nisu se ljudi iz čista mira digli, spakirali i išli onda po par tisuća kilometara pješice negdje na rub nekog carstva, nego su bili potjerani, ne. Da. Jesu li te migracije zaista postale velike seobe naroda koje će se nastaviti i koje nam donose tko zna što? Da, definitivno je riječ o jednom jako velikom planetarnom projektu gdje je jako važno nakrcati Europu migrantima. Kao što vidimo, sve to završava mahom u Europi, bilo da se radi o dalekom istoku, bilo da se radi o ovim događanjima malo bliže nama, Siriji i tako dalje. Ne? Sve završava kod nas, jako je važno kršćansku Europu učiniti antikršćanskom, dakle, nešto više nakrcati ljudi koji nemaju veze sa kršćanstvom, jer Krista moramo maknuti. Krist na zemlji nije poželjen, definitivno, nažalost.
i moramo ga maknuti. To je u svemu ovome je vrlo jasan duhovni boj i borba antihrista protiv Krista. To možda zvuči nekom kao nekakva suluda teorija zavjere, ali jednostavno moram reći ono što ja mislim. Ne? Kao što mi je isto jako čudno nastanak države Izrael, dakle to je zemlja po kojoj Krist hodao. Zemlja po kojoj je hodao Krist nastala je na zemlji po kojoj je hodao Krist, nastala je zemlja, država koja Krista ne priznaje. To su isto elementi okultnoga, prisutni, jasno su prisutni. Dakle, na zemlji na kojoj je hodao Krist, Krista se nema, on je tamo protjeran, izdan. Ne. Tu ima sigurno elemenata okultnog, pogotovo sad u svjetlu i ovih današnjih događanja koje možemo vidjeti. Tako da sve te migracije nisu slučajne. To sam još jednom čak i govorio, da sad je već plan da se do 2030. ja mislim još 200 miliona ljudi iz zemalja daleko istoka nakrca u Europu, gdje će se koristiti razno razne smicalice. Bilo ekonomske naravi da ih se potjera, bilo takozvanim klimatskim promjenama, jer danas možete napraviti slijedom što god hoćete. Geoinženjering to sam za sebe definira u svim znanstvenim publikacijama i glavno strujaškim medijima. Geoinženjering je definiran tako da upotrebom tehnologije radite zahvate u zemljenu atmosferu izazivajući klimu kako god vi želite. Dakle, možete tamo... Da, saharski pojas se širi. Projekcija je već takva da će se tamo na području Pakistana i Indije i Nepala izazvati velike suše. Ljudi neće imati šta za jesti i naselit ćete ih u Europu. To su te takozvane klimatske migracije koje nam slijede. I tu će biti isto područje jako pogodno za nove viruse, jer će se vas zbog takozvanog globalnog zatopljenja, ne znam, nekakav ledenjak otopiti i otopit će se virus koji sada nije postojao. Tako da se tu jako puno stvari može muljati prema ljudima, između ostalog i nakrcati, nažalost, te jadne migrante koji su isto žrtva svega u Europu, a cilj je Europu potamaniti. Nije prvi put, prvi i drugi svjetski rat su bili u Europi, kršćanstvo treba nestati, pogotovo tu je nekakva razdjelnica tog pravoslavnog i katoličkog, gdje je dobro da se ljudi međusobno tamane. Sjećate se drugog svjetskog rata, ne samo što se tamane ljudi koji su unutar kršćanstva različitih nominacija, nego se tamane ljudi koji su bijele boje kože i pripadnici iste rase. Dakle, na jednoj fronti u Rusiji je bilo s jedne strane 5 miliona Njemaca, plava kosa, plave oči, a s druge strane je bilo 5 miliona Rusa, plava kosa, plave oči. Znači, očistili se 10 miliona ljudi iste rase, iste strukture, ne trebaju, morate ih počistiti. Je li kroz povijest ratnička Europa postala jedna pacifistička regija koja je u potpunosti postala jedna mlitava civilizacija? To vidimo sad, recimo, na ovom sukobu Rusije i Ukrajine, kada treba pomoći toj Ukrajini bez Sjedinjenih Američkih Država, Europa je tu gotovo impotentna u tome da pomogne ukrajinskom narodu, oružje, municija, ovo ne to gleda. Da, Evropa je već duže jedan oblik američke kolonije, pri čemu je Amerika isto kolonija. Dakle, to je sve u okvirima ljudi koji drže banke i koji drmaju cijelim svijetom. Ne. Mislim da, što ste rekli, treba pomoć Ukrajini, mislim da mnogi Ukrajinci razmišljaju na način, molimo vas, nemojte nam više pomagati, jer što nam više pomagate, ovo će nas više ubijati. Dakle, to je jako škakljivo pitanje. Dakle, rat u Rusiji i Ukrajini je programiran rat. Gledajte, on je nastao ne samo odmah nakon projekta 19, gdje su se obje strane i Rusija i taj takozvani zapadni svijet prema domicilnom stanovništvu ponašali jednako. Znači, to je jedan oblik teatra gdje se samo čekali trenutak da se zavjesa digne. Treba isto tako znati da je rat Rusije i Ukrajine nastao nakon što se Britanija izvukla iz Europske unije, a to nije slučajno. Nije slučajno da se Britanija se fino izvukla, pa se vi malo... Mislite da su Britanci to programirali? Gledajte, Britanci, ne u smislu Britanci, nego oni koji vladaju Britanijom, a to su vam recimo sve te velike obitelji koje drmaju cijelim svijetom. Evo, prije par dana je umro stari Jacob Rothschild, takozvani filantrop. Sad gledajte koliko je velika moć, ogromna moć te jedne obitelji. Tu ste mi spominjali, dakle, suvijski kanal, ovo je jako zanimljivo. Da, gledajte, to je nevjerojatno velika moć jedne obitelji. Kad čitate sve enciklopedije, stručne članke o toj obitelji, uvijek će reći da to je izuzetno jaka bankarska obitelj, velika bankarska grupacija koja ima utjecaj na ekonomiju cijeloga svijeta, samim time i na političke procese u svijetu, između zemalja ili unutar jedne zemlje. E, ali onda će vam na kraju tih članaka pisati da je teorija zavjere da Rothschildi utječu na političke sustave. A istovremeno u prvom odjeljku tog istog paragrafa ili članka imate to da utječu na sve. Sad gledajte recimo koliko je ta obitelj moćna i koliko oni mogu drmati cijelim svijetom. 1875. godine
se otvara, mora se Britanskom imperiju, je da stalo je do toga da upravlja Suezkim kanalom. Osniva tvrtku koja će upravljati Suezkim kanalom, jer tamo imaju svoj gospodarski interes, naravno. Britanski imperij u tom trenutku nema dovoljno novaca u kasi. Rothschild u jedno popodne, u nekoliko sati, 1875. godine, daje 4 milijuna funti. To je nevjerojatno veliki novac, i danas je to puno, ali u 1875. to je kao da ste sad dali, ne znam, 400 milijardi funti, ogroman novac. Dakle, to daje jedan čovjek, ovako, ne ovako. Kad dajete taj ogroman novac Britanskom imperiju, onda je jasno da će pitanje trenutka biti bilo dobro, sad ćemo mi malo ići u obrnutom smjeru. 1917. godine u Balfurovoj deklaraciji, to je preteča nastanka države Izrael, Balfurova deklaracija počinje riječima Dear Mr. Rothschild, dragi Mr. Rothschild, dakle ja tebi tu malo love, a ti meni kasnije državu na teritoriju koja je bila pod engleskim protektoratom. Dakle, to je sve spojeno, jednostavno ekonomija je ta koja diktira politiku cijelog svijeta, odnosno ti bankari koji drže svuda. Da ne govorimo o tome da ista familija nakon rata, Francuske i Pruske, financirala francuskog kralja da država cijela ne bi propala. To su ti spasonosni BlackRock i Vanguard. To su sve paravani. I ti predsjednici uprava koje oni imaju, to su sve paravani za kojeg zapravo stoje jedan ogroman krupni kapital. Dakle, kada imamo tu situaciju da znamo da jedna familija kontrolira krunu englesku, onda znači da mogu drmati cijelim svijetom. A baš kad sam spomenuo taj Suezki kanal, to evo sad ću i tu reći, ne, ja volim jako našu nacionalnu baštinu i mislim da mi to mi jako fali u našem medijskom prostoru. Ne? Dakle, na tom Suezkom kanalu gradio ga taj Ferdinand Lesseps, prvi njegov inženjer je Hrvat, naš čovjek, ne? Dakle, Anton Lovinčić, naš čovjek, Hrvat. Čovjek koji je blagoslovio otvaranje Hrvatskog kanala je naš čovjek. Suezkog kanala. Suezkog kanala, da. Čovjek koji je blagoslovio otvaranje Suezkog kanala je naš čovjek, Franjevac. Onda ga možemo nazvati hrvatskim. Ljudevit Ćurčija je blagoslovio otvaranje Suezkog kanala. Taj Suezki kanal koji ima 193 km između Sredozemnog i Crvenog mora, kad se rušila prepreka za preprekom, zadnja prepreka između Sredozemnog i Crvenog mora, zadnja prepreka koja je srušena, srušuje naš čovjek. A gdje se naši te podatke? Andrija Lončarić, pa gledajte, ko traži će naći, malo kopajte, naći će. Dakle, to su naši ljudi, Anton Lovičić, Ljudevit Ćurčija, Andrija Lončarić, to su ljudi koji su u najveće svjetske poduhvate u povijesti ljudske vrste upleteni, odnosno sudionici, i to ne mali, nego ključni. A da vi danas, kada otvorite neku hrvatsku televiziju, tamo ne možete ništa pronaći. Kad gledate nekakve hrvatske takozvane kulturne sadržaje, toga nema. Ne? A zato imamo neku woke ideologiju i neke besmislice. Ne? Ja bih volio i na našoj desnoj sceni da se mi malo više... Kao što bih volio taj grob Ante Starčevića da bude stalno neko dostojanstveno mjesto, a ne da bude to da nema nijedne jedine svijeće, nijednog stručka cvijeća, nema ničega zapušteno, jako tužno. Da, dobro, Ante Starčević u oporuci traži da ga se skromno pokopa na rubu, izvan grada i tako da. No dobro. Ali ovo što sam spitao, dakle, te migracije, velike seoba naroda, pacifistička Evropa, mlitav jedan sustav, strašno podsjeća na te zadnjih nekoliko desetljeća Rimskog carstva. Tada je Rimsko carstvo isto bilo oslabljeno nemoralom unutar sebe, formalno je bilo prešlo na kršćanstvo, ali to je već ono pred sam kraj. Imali su plaćeničku vojsku od nekih naroda koji su dolazili kroz te seobe, kao da sad mi tu u hrvatsku vojsku primamo, šta ja znam, Filipince, Nepalce ili možda neke ovi iz naših sud, vidim da dolazi dosta ljudi iz Bosne, Hercegovine, Srbije i tako dalje, ne. Zamislite da mi onda u taj hrvatski sigurnosni sustav angažiramo ljude koji nam dolaze tu kao strani radnici. To je bila zapravo sudbina rimskog carstva, a samim time i uzrok njegove propasti, jer recimo 422. godine, mislim, vojskovođa je jedan od, odokar je bio, dakle, jedan od vođa tih plaćeničkih jedinica, jedna trudku kaže, caru, čekaj, zašto bi ja tebe slušao kad ja kontroliram vojsku i osvaja Rim, dakle, prvog puta pali Rim, ono te kasnije još bilo 476. Dakle, je li današnja Evropska unija krenula stopama Rimskog carstva, evo? I stopama tadašnjeg carstva, ali i stopama Amerike. Ovo ste dobro napomenuli da se otvaraju prostori u javnim službama za ljude koji su iz dalekih zemalja. Sad nedavno, prije neki dan, javno bilo rečeno da će se sve više i više ljudi primati, bilo u lokalne, bilo u javne službe koji niti ne znaju hrvatski jezik i dolaze od nekud. Financirat će se sredstvima iz europskih fondova, bilo da nauče jezik, bilo da nauče zanimanje koje nam je potrebno, primat će ih se u policiju,
pitanje trenutka i vojsku, kao što su se Portorikanci i Meksikanci primili u nacionalnu gardu i u policiju Sjedinjenih Država, jer puno je lakše imati nekog čovjeka iz treće zemlje u policiji, jer u jednom trenutku kada može doći do jedne vrste socijalnog nereda ili nemira, onda će taj napraviti ono što vlast od njega traži. A naš policajac zna da je u tom skupu kojeg on čuva, ne znam, možda njegova supruga ili njegov otac ili neko, dakle puno je teže našem čovjeku nekakve represivne mjere provoditi nad svojim najbližima, to je jako, jako teško, ali ovako ćete jednostavno uvjeti jedan oblik nekakvog čovjeka bez našeg lica, neko može napraviti što god hoće bez bilo čega. Ne. Tako da je tu sa stajališta sigurnosne razine jako škakljivo, jako škakljivo. Ne. Rimsko carstvo nije propalo u jednoj bici ili jednoj godini, ne, nego su polagano su rubne pokrajine carstva padale pod vlast tih, jednostavno se vojska se povlačila, jel? Padale su pod vlast tih nadošlih naroda, ne? Je li moguće da, jer sad kad gledamo, sličnosti su nevjerojatne. Jesu, pa postoji jedna dobra misao ili mudrost, to je da je Njemačka već okupirana. Da je Njemačka zapravo već propala kao zemlja, jer u Njemačkoj u ovom trenutku imate 10 milijuna migranata, to je izuzetno visok postotak. 10 milijuna ljudi na radnim mjestima, koliko ih je još u samoj zemlji, to vjerojatno ni dragi Bog ne zna, ne? Odnosno dragi Bog zna, ali je sigurno ima bitno više. Dakle, ona je na neki način tiho okupirana. Ono što se još dogodilo je da njemačka autoindustrija sve više i više tone, propada njemačka poljoprivreda. Ne, dakle, gasi se, kao što se gasilo to Rimsko carstvo, gasi se zapravo najjača europska ekonomija. Kako se gasi Njemačka, gasi se polako i Europa. Ne, to, a važno je, kažem, uništiti Europu, zatrt, jer ne možete vladati svijetom ako Europu ne slomite. Ne. Ima još jedna zanimljiva, mogli bi reći, sličnost u toj propasti. Znači, zapadno Rimsko carstvo propada, tamo u 5. stoljeću, a istočno opstaje gotovo 1000 godina. Ne? I sad kad pogledamo u današnje doba, odnos pravoslavnih zemalja prema problemu migranata je bitno drugačiji nego odnos zapadnih. Ne? Znači, idemo od Rusije, ne znam, Bugarske, evo, Srbija, Grčka. Dakle, potpuno drugačiji odnos. Što mislite, hoće li se ponoviti taj model da će možda, da će propast zapadne Europe ići brže u odnosu na ove neke, nazove, istočne zemlje? Zapadna Evropa je već propala. Zapadna Evropa je već dugo američka kolonija, a američka je leglo najvećeg nemorala. Dakle, to da nekakav Biden ili neko govori nešto Putinu, a imate istovremeno iz vrlo bliske povijesti činjenicu da su bombardirali, recimo, Irak bez veze, jer je tamo neko rekao, a gledamo ih bombardirati jer imaju ne znam šta, pa se na kraju ispostavilo da nemaju apsolutno ništa, a pobili su 250.000 ljudi, izazvali nevjerojatan pomor, ukrali su 150 milijardi dolara samo u nafti, ne, uništili kompletnu zemlju, prema tome ne možemo mi govoriti o nikakvim zapadnim vrijednostima. Zapadne vrijednosti su potpuno uništene, nema ih više, uopće ne postoji. I neka propadne to sve, to mora propast. Kao što se rekao, cijela civilizacija se raspala još prije 2000 godina ubojstvom Krista. A gdje smo tu mi? Gdje smo? Šta mi mi smo se pretvorili u jedan oblik kolonije, evropske kolonije, odnosno te imperialističke, jer mi smo postali tu poslušni, što je grijeh. Grijeh je biti poslušan u grijehu, ne, umjesto da se orijentiramo na vrijednosti koje imamo neminovno u sebi. Ja mislim da smo mi zapravo jedan trn u oku tim globalistima, i to iz više razloga, ne, zato što smo po jer svoje naravi bitno drugo. Mi nismo tako poslušni kao što je poslušan Austrijanac ili kao što je Njemac. Mi smo ljudi koji ne daju baš na sebe. Mi smo inatljivi, drčni smo, borbeni smo, imamo jednu baštinu koju negdje u sebi ipak još uvijek volimo i cijenimo. Ne. Imamo, zašto mislim da smo isto mi jedna od meta i zašto nas se želi uništiti, je što je naš geostrateški položaj izuzetno zanimljiv. Mi na jednom malom prostoru imamo sve, i more, i planine, i ravnice, i apsolutno sve. I jedan od načina na koji se Hrvatsku ubija je turizam. Turizam nije nam naša nikakva razvojna gospodarska grana, ne, turizam je oblik ubojstva Hrvatske, definitivno je oblik ubojstva Hrvatske. Ne. Zbog toga što danas kada dođete, to se možda neće sviđati nekim ljudima koji se bave, imaju apartmane ili nešto tako, jer im je to profit,
ali ubija se običaj. Onoga trenutka kada se ubije običaj, ubila se duša. Kada se ubila duša, ubio se čovjek, odnosno kad se ubije običaj, ubilo se selo. Jer kad dođete na neko dalmatinsko mjesto, recimo, opet ću se vratiti na taj Split u kojem sam često mi djevojka odande, oštarija najstarija je zatvorena, srušena. Konoba najstarija je zatvorena, srušena. Dakle, domaće više nema ništa. Imate umjesto toga nekakve američke steakhouse-ove, nekakve burgere, nekakve McDonald's-e, Dioklecijanovi podromi se sada zatvaraju. Ne, ovaj Puljak je ova ekipa pametna. Dakle, sve, ali tako je na cijeloj obali. Cijela obala koja je prekrasna, kamena, šljunčana, cijela obala se pretvara u nekakvu reprezentaciju čelika i stakla. Događa nam, kako se može dogoditi to? Da dođe nekakav Rus ili Poljak ili Njemac ili nešto, zakupi, ne znam koji način je dobije parcelu na samom moru, izbetonira sam sebi plažu i više niko ne može doći na nešto što je javno dobro. Dakle, mi smo počeli apsolutno sve prodavati, što je ono, van pameti, iz svojeg blaga se odričemo za nekakve smiješne pare, jer je tamo neko možda nekakvom lokalnom moćniku šušno nešto, što naravno ni ne može jer je sve protuzakonito, ali sve stoji u sudskim ladicama. I problem pravosuđa je jako veliki kod nas, to je vrlo, vrlo ozbiljan problem. Na kom je odgovorno za taj? Je li desnica odgovorna za to ili ljevica? Pogotovo nije desnica s obzirom da nije na vlasti. Dakle, desnica ne može za to biti odgovorna. Ovo je puno ozbiljni strukturalni problem. Najodgovorniji mora biti onaj koji je na vlasti u nekoj lokalnoj zajednici. A je li odgovorna zato što nije na vlasti? Desnica, to je ono što sam rekao da je problem desnice, što ja nemam dojam da oni žele vlast. Ja teško mi je prepoznati da žele vlast kad su toliko podijeljeni između sebe. Jer ako si tako podijeljen između sebe, onda to nije program kojim ćeš osvojiti vlast, kojim ćeš doći na vlast, nego ćeš uzeti možda nekakav saborski mandat i ništa više. Dakle, kao što sam rekao, kada bi danas bili izbori sa samo tri opcije, lijevo, centar i desno, nikome ne može razuvjeriti da najmanje 60% ljudi bi zaokružilo desno. Siguran sam u to. Prema tome, postoji ozbiljan komunikacijski kanal od političkih desnice u stranačkom životu do toga kako doći do svog birača. I onoga trenutka kada ti znaš da imaš svog birača, mora se postaviti pitanje zašto taj birač ne dolazi na glasačko mjesto i ne zaokružuje desnu opciju. Jedan od alata u odgovoru na to pitanje mora biti dijelom zbog ozbiljne političke nepismenosti, a ima je na izostanka nacionalnog sadržaja i te nevjerojatno velike posuđenosti koja vlada. Dakle, to su sve stvari koje se mogu nadići. I sad se događa to da izbori su nam 5 od 12, da na cijeloj toj desnoj sceni još uvijek imate čušpajc. Ne može se ići u političku kampanju mjesec dana prije izbora ili dva mjeseca prije izbora. To se mora sustavno graditi. Mora se kod nekakvog birača, kod nekakvog glasača pojaviti stupanj povjerenja, nekakav stupanj prepoznavanja, da znam ko su ti ljudi, da imam njih povjerenja. A ne da sad se na brzinu osniva neke stranke, kojih već ima 200, imamo sad još ih osnovati, da se to još više razjedine, da se glasači još više zbuni, to sigurno nije dobar put. Tako da, ja sam pristaša toga da se, nažalost, tu ljevica, koja je financirana izvana u velikoj mjeri, provodite globalističke planove, puno brže reagira i oni, iako su različiti, će se oko neke ideje ujediniti, pokupiti. Kao platforma možemo, to je platforma politička, ne. Mi bi zapravo morali imati tu takozvanu vladu demokratskog jedinstva, nekadašnju, ali na desnoj sceni kao jednu nacionalnu platformu, ne. I tu nam fali i sadržaj, i nekako jedinstvo, i sloga. Je li to problem mentaliteta ili nam nedostaje neki veliki državnik o neke povijesne ličnosti od Starčevića, pa ne znam. Da, na ovama, da, sigurno da svako vrijeme nosi neke svoje heroje, kao što ih imamo, hvala Bogu, u povijesti, ni Starčevića, Radića i Tuđmana, na kraju krajeva bilo je ljudi koji su stvarno iznad svog vremena, iznad svog mentaliteta, koji su imali tu sinergijsku snagu da objedine. Ne. Čak u onom trenutku kad tog čovjeka i nema, to mislim da nije toliko važno, jer Krist je taj koji sve mora voditi. Dakle, mi se moramo, pogotovo mi koji sve, mi se predstavljamo kao neki kršćanski narod, onda ako nam je Krist orijentir, a Krist sjedi s desne, Ocu, ne, pri tome je to isto jako važno, ne, dakle sve što se događa, mora se ići u desno, ne, dakle nije desni, pojam desnog nije nastao tamo u doba
Francuske revolucije, kad su revolucionari sjeli na jednu stranu, a kraljevi pristaše desno, a ovi lijevo, nego on vuče korijene još od prapočetaka, zato što je desna ruka bila djelatna, ona je ta koja je bila radila. To ne znači da je ljevica nebitna, bitna je, ne, ali sve ima svoje, desnom radiš, a lijeva je tu kao nekakav podupirač. I desna strana tijela je ta koja je radna, ali kontrolira lijeva hemisfera. Ne. Još jedna sličnost, spojeno, još jedna sličnost sa tim zadnjim godinama Rimskog carstva je pad nataliteta. Ne? Da. Što je to razlog da hrvatski muževi i hrvatske žene ne žele imati puno djece? Ne? Mislim da po fertilnoj ženi statistike kažu da je negdje oko 1,6. Znači jedna obitelj jedno dijete, druga obitelj dvoje. Evo, to je negdje. Ja se sjećam kad sam ja bio mali, tu ulica je bila puna djece, mi smo se igrali na ulici. Danas tu, ne znam, ima dvoje, troje djece, ali ima recimo 7-8 kućnih ljubimaca. Dakle, u čemu je stvar? Zašto su Hrvati i muški i žene, dakle i muškarci i žene podjednako prestali voljeti ili željeti imati puno djece? Da, puno je tu razloga, nekako je multidimenzionalno sve to skupa. Prvo je veliki udar na obitelj, ogroman je udar na obitelj. Obitelj mora se razbiti jer je zapravo civilizacija počiva na tri stupa su na kojima počiva civilizacija: vjera, obitelj i ispraćaj mrtvih, pokop mrtvih. To su elementi civilizacije. Imate napad na vjeru, vrlo jasan, ne? Gdje se svi ljudi koji su vjernici omalovažavaju vrlo teškim mjerima. Zatucani, konzervativci, ne znam što sve, ne, težak napad na obitelj u ovoj transrodnoj woke ideologiji, gdje sve se relativizira, čak se i mama i tata relativiziraju. Više nisu mama i tata, nego roditelj jedan i dva, prije čemu mogu izabrati spol koji hoće biti, ne znam što sve, ne. A čak se i pokapanje mrtvih kao treća civilizacijska... Tu nisam razumio što... Treći stup se isto poništava, jer ako se sjećate do prije koju godinu, nas prvo niste mogli ići. Tijekom projekta 19. prvo niste mogli ići, ili ako ste išli, niste smjeli izraziti sućut. A zašto? Zašto? Zašto čovjek čovjeku najbliži, brat bratu, ako imaju, ne znam, sestru koja im je preminula, ne smije uopće doći nas prvo. Dakle, to je raspad kompletan. Ne? Ali je jako važno, napad na obitelj traje već jako dugo vremena. Dakle, tu se izvukla se, tata se izvukao prvo van iz obitelji, pa je radio nenormalno, pa su izvukli onda i mamu van iz obitelji. Kad su izvukli mamu i tatu van iz obitelji, onda su puknuli dijete što prije u nekakav javno odgojno obrazovni model, prvo vrtić, a onda škola, gdje su dijete maksimalno zatupili, obitelj više nema vremena baviti se sa cjelodnevni boravak. Pa, koji dolazi iz tog, već dolazi lova za cjelodnevni boravak izvana. Dakle, obitelj ste kompletno atomizirali, gdje mama ima svoje, tata svoje, i onda se događa to da ta jadna mama, tata koji dođu doma sa posla, umjesto, nema se više od silnog umora, jer ih je posao kompletno zaokupio i zapravo zarobio i izrabio, više se sa tim svojim djetetom koji vole ne mogu baviti adekvatno, jer su jednostavno preumorni i onda daju djetetu nekakve video igrice ili sve. Tako da je cijela lepeza toga. I ono što se još događa danas prisutno je ta velika ekonomska nesigurnost. Jer u doba svjesno i namjerno galopirajuće inflacije, čovjek danas sa nekakvim portfeljem plaće ili novaca kojeg ima, više ne zna ako mu je to dovoljno danas, hoće li mu biti dovoljno to za 2 mjeseca. Jel to je tako jedan slučajni slijed nekih civilizacijskih normativa rješenja ili je to dio nekog plana? Kad bi stavili eugeniku, a eugenika je grana koja kaže da na svijetu mogu postojati samo elita, a sve ostalo treba potamaniti, onda sve skupa sjeda na svoje mjesto. Dakle, jedan od modela kako ćete ljude potamaniti je to da ih osiromašite. Kako ih budete siromašili, kako ih budete razorali obitelj, tako će naravno natalitet pada. To je posljedica cijelog tog plana. Ne? A u eugeniku vidimo da se događa, da je ideja da na svijetu par ljudi drma cijelim svijetom, a ostalo je potrošni materijal. Nažalost je tako. Ne? To... Mislite da smo postali predmet nečijeg eksperimenta? Pa, gledajte, mi smo već davno krenuli krivim putem. Ne? Dakle, još od tog istočnog grijeha i nikako da se vratimo. Imali smo i Kristovu žrtvu, ali nikako da se vratimo. To vidite i danas u toj podijeljenosti. Nikako da se vratimo u Božje naručje, u Božje krilo. Nama su puna usta Boga, a svuda tražimo vraga. To sam malo prije rekao. Dakle, vi ste u studiju imali Božjeg čovjeka, sad neki dan, ne, nedavno, Marija. Ne? Dakle, Božje dijete, Božji svećenik, Božji čovjek. I oni u tom trenutku napravio ovako, govorio je s vama i neka luda glava će u tome vidjeti vraga, ne, ali ne jedna luda glava, nego jako veliki dio populacije, bez veze, iz ničega.
Ne, dakle, davno smo zabrazdili i tako mora biti. Mora biti. Sve što piše u Bibliji se mora obistiniti. Pa mora to... se sve srušiti da bi se zaista uspostavilo kraljevstvo. Jesmo li sad onda u onoj knjizi Otkrivenja, Ivanovog Otkrivenja, gdje se najavljuje taj nekakav finalni sukob? Ma, to svi događaje su svevremeni. Kad će biti čas, što kaže Isus, to ne znam, nija to zna samo Otac. Biljeg zvijeri, ono, tri šestice. To je vrijeme koje uvijek prisutno. Ne? Dakle, neki potop civilizacije nije sad prvi put, imali smo i u Nojino vrijeme potop, imali smo Sodomu i Gomoru isto, dakle, ništa se tu ne događa novo pod kapom nebeskom, ništa novo pod suncem. Ne? I ja mislim da je ovo dobro, da je ovo jedno milosno vrijeme gdje mi imamo priliku upoznat ono što je najvažnije, a to su i svoju ljudsku narav i božansku narav. Jer čovjek ima i ljudsko i božansko narav. I zadaća čovjeka je da se istraži. Što je rekao Sokrat, neistražen život nije vrijedan življenja. I u ovoj situaciji, kad se puno toga vidi, kad puno toga izlazi van, mi imamo zapravo priliku se i očovječiti i obogotvoriti. A to je zapravo čista milost. Ne? To je bolno i teško, ali i što Isus napravio, isto je bilo bolno i teško, ali to je Bogo čovjek. Dakle, mi danas imamo istu tu mogućnost, na neki svoj drugi način, ali to je zapravo milost. U osnovi je to milost. Ajmo opet na Starčevića, nemoral koji je rekao. Pa kad pogledamo, jako puno čujem, dakle, eto, taj od prostitucije, od pornografije, od jednog, ono, čujem od poznati ovih, oni, dakle, svi negdje, netko s nekim, ono, s tuđom ženom, s tuđim mužem i tako dalje. Što su, je li taj nemoral ušao toliko iskvario čovjeka da u tom bludu traži nekakva svoja, ne znam, trenutke zadovoljstva ili neki smisao postojanja, ili o čemu se radi, zašto toliko toga ima na sve strane? Baš kad ste spomenuli ili se varam, u uvodnom dijelu vašeg prvih par rečenica ste rekli stisni like, pa dalje, danas sam baš pročitao vijest, policajac pokušao ubiti susjeda zbog toga što je susjed lajkao na društvenim mrežama sliku njegove žene. Tako da slajkao je oprezno, nikad ne znaš. Ne, naravno, nije se ništa događalo, nego je čovjek jednostavno psihički popustio, obuzala ga je ljubomora do iznemoglosti, što isto je jedna od loših stvari našeg sustava. Jer... Ali očito posljedice, jer dolazile su informacije, vjerojatno je to slušao na sve strane. Da, ali kažem, nekad vidimo vraga i gdje ga i nema, ne, to se događa. Ne. Ali činjenica je da dekadencija radi svoje, društvo propada sve više, droge ima sve više, psihofarmaka, tih negativnih, ne psihofarmaka u smislu kada čovjeku pomogne u nekakvoj tegobi, nego opijata, svega ima sve više, jer društvo treba razoriti sve više, pogotovo mlade ljude. A mislim da je najizloženija skupina su muškarci između 21. i 35. godine. I to zbog više razloga, ne samo zbog toga. Koji? Prvi razlog je taj što se od njih očekuje jedna vrsta socijalne i ekonomske realizacije. Jer koliko god mi bili sad, ajmo to tako reći, nikakvi moderni ljudi, u nama je još uvijek onaj pećinski čovjek gdje se od muškarca očekuje da izađe vani i ulovi lovinu i donese tu lovinu doma. Muškarac između 21. i 35. godine je u toj fazi kad on mora postati taj koji gradi gnjezdo na neki način. To žena od njega očekuje. Kako se to ne događa baš uvijek, jer prve žene su se izborile za jasni ekonomski status, a muškarcu je dosta teško ostvariti nekako, ajmo to tako reći, karijeru, dolazi do pucanja. Vrlo često dolazi do pucanja i on se okreće ili agresiji prema van, ili autoagresiji. I tu vidite da najveći dio kaznenih djela, pri čemu ubrajamo kaznena djela i suludu vožnju automobilima, isto čine zapravo mladi muškarci između 21. i 35. godine. I to bez ikakvog razloga, jer su jednostavno pregorili. Druga stvar koja se događa je zatrpavanje mozga crnim sadržajima i sadržajima kojima nemaju kraja. To je jedan oblik razvijanja ovisnosti, gdje kada čovjek mora pregoriti, jednostavno mora pregoriti. Ono, kad idete na društvene mreže, scrollaš, nikad nema kraja. To je mašina, poker mašina ili flipper mašina koju stalno puniš, ne, postaješ ovisan. I u tom trenutku čovjek kad tad mora pregoriti. A pogotovo muškarac koji mora, umjesto da zarađuje, uvuku ga u taj svijet bilo kakve vrste ovisnosti,
Ne može to izdržati. Ne da ne može izdržati, nego naravno mora presjeći, može, ali je puno osjetljiviji i podložniji nego žena. Žene su mlađe u toj dobnoj skupini bitno jače. One su bitno jače od nas. Baš sam gledao jednu emisiju gdje se govorilo to o rastu upotrebe raznih tih opijatskih sredstava, pa je strašno, osim alkohola, jel? I tih nekakvih sedativa koje se preko recepta nabavljaju, kokain, ekstazi, amfetamini i tako dalje, u velikom porastu, ne? Marihuana. Da. Dakle, što se to dogodilo da ljudima više živiti u realnosti predstavlja problem i sve češće posegnu za time da tu stvarnost iskrive i da onda žive u jednoj zapravo iluziji. Da, mi živimo u iluziji, stvarnost je već kod nas iluzija, stvarnost je nešto sasvim drugog od onog što mi mislimo da je stvarnost, ali kažem, to je još jedna... Ovo je još kemijska jedna. Da, to je isto jedan obrazac zašto se to namjerno radi, recimo kad je bio lockdown, zamislite kako je taj lockdown djelovao na nekog mladog čovjeka, na bilo koga, ne, a to je bio oblik uspostavljanja kontrole na stanovništvo, to nije bila nikakva medicinska mjera, nego je bio jedan psihološki test. I sad imate čovjeka koji se želi na neki način realizirati, želi se družiti, a čovjek je među ostalog i socijalno biće, ne može nigdje. On mora polako početi pucati. I u tom pucanju, u tom teškom susretu sa realnosti, da ne može praktički otići izvan kuće nigdje, imali ste, nažalost, ljude koji nisu mogli posjetiti svoje roditelje, jer su živjeli u drugoj županiji, pa ne smiješ otići vani svoje županije, to je oblik pametnog rada, ne? Čovjeku je jako, jako teško, psihički mu je jako teško i on poseže za nečim za što misle da će mu olakšati. Nekad je to alkohol, nekad su to te društvene mreže oko kojih se stvara ovisnost, a nekad su to nažalost i opijati. Ali to je program, takozvani lockdown i sve te mjere represije koje se prema stanovništvu radi, to su oblici mentalnog programa uništenja ljudskih života, ljudskih duša, ljudskih umova i ljudskih srdaca. Nažalost i tako. Jer to je, opet kažem, eugeniku ako stavimo, ona se svodi na to da se sve treba istrijebiti. Sve se treba istrijebiti ili jedno, ako stavimo ljude koji su eugeničari kao jedna elita, ako doživimo njih kao jedno carstvo, a sve nas druge kao drugo carstvo, u povijesti civilizacije, jedno carstvo kada se bori protiv drugog carstva, završava tako da dio carstva pobije, a dio pretvori u svoje robove. I to je ono što se danas planetarno događa. Definitivno je tako. Ne? Da. To vidimo i najbolji primjer. Koliko stvari gradiraju? Ja mislim da će stvari biti još složenije. Da smo sad još tu negdje na previranju. Jer kad bi povukli samo 10 godina stvari prema dole. I gledamo sad današnju situaciju od prije 10 godina. I recimo, mislim da je pojas Gaze jedan mikro primjer makro sustava. Dakle, pojas Gaze je tada prije 10 godina bio jedan zatvoreni logor. Logor na otvorenom. 10 godina nakon toga, i ljudi su bili kompletno obespravljeni, ništa, imat ćeš vodu kad ti Izrael pusti, hranu kad ti Izrael pusti, ne možeš nikuda, zatvoren si onim zidovima, tamo je mornarica na moru, izraelska, dakle, ne možeš nikuda. 10 godina nakon toga se događa ista stvar na planetarnoj razini. Imamo planetarni lockdown, svi su zatvoreni, sve je zatvoreno. To bit ćeš onda kad ja kažem, izaći ćeš van iz kuće kad ja dozvolim. I sad u 10 godina nakon tog fenomena koji je bio u Gazi ili više nije bitno, imamo prvo planetarni lockdown i sad stvari gradiraju. Ono što je bilo tada obespravljeno dolazi do toga da se sada istrebljuje. Sada se istrebljuje i to pred očima cijelog svijeta se istrebljuje. I to i svi govore, i danas i Ujedinjeni narodi, svi, nije to nikakva moja teorija. Evo, jučer smo imali 100 ljudi koji su čekali hranu, koji su ubijeni samo zato što su čekali hranu. Dakle, ako je tada Gaza bila fenomen da se na mikroprostoru provodi, tako je, makroeksperiment, sada vidimo gradaciju, tadmo, na tom prostoru i mislim da će stvari ići vrlo slično i na planetarnoj razini, da će se dati gas, da se polako stvari čiste. Možda ne tako vidljivo, ali kroz sve ove alate koje govorimo, kroz izazivanje tih raznih kriza, bilo koje naravi, namjerno izazvanih, koje služe samo tome da ljude bilo porobe i bilo istrijebe, što carstvo protiv carstva uvijek radi. U povijesti svijeta zapravo nema ništa novog, samo treba iz povijesti učiti. Ne? Pogotovo iz odnosa, iz psihologije, iz sociologije, iz te znanosti o vladanju koja se gurnula po tepih, a koja postoji, znamo da postoji. Ne? Jer niko ne može vladati ako nema umijeće, vještinu, znanje i želju za moći. Ne? Ne može biti. Ne može, jer čovjek na čovjekom ovlasti nema. Nema ovlasti, to isto je jako važno znati. I to je jasno zapisano u Svetom pismu, gdje
recimo kad crkva nema jasno izgrađen stav u svom katekizmu o civilnoj vlasti, ona ima ta tri pravca. Jedan je da civilna vlast svakako postoji, da bi treba uvijek priznat. Druga je prvenstvo Boga pred civilnom vlasti i treća je samo Bog. To je, i tu oni se ne izjašnjavaju, tu taktiziraju kako im kad što paše. Ne, ono, politika klasična, ne. Ali u Svetom pismu jasno stoji, Isus se jasno odredio. Dakle, Isus dolazi kod Pilata i šuti, ignorira ga, ne ferma ga 5%. Ne. I sad ovo, šta sad ti tu meni nešto šutiš kad sam ja ono, carski namjesnik ovo, i kaže, ti ne znaš da ja s tobom mogu napraviti šta god ja hoću. A ovo je jako važna rečenica. Krist mu kaže, ne bi imao nikakve vlasti nadamnom da ti nije dana od ozgo. I s tom se rečenicom vrlo često manipulira. Jer se onda kaže da je Krist priznao cara preko Pilata. Ali Krist to nije rekao. Krist je rekao, ne bi imao nikakve vlasti nadamnom da ti nije dana od ozgo. A jedina ovlast koja je dana od ozgo je slobodna volja. Samo to je jedina ovlast koju je Bog dao čovjeku. Slobodna volja. Dakle, u tom trenutku Krist govori o slobodnoj volji. I Pilat tada ima slobodnu volju Krista pustiti ili Krista razapeti. On ne govori o caru, nego govori o slobodnoj volji. Dakle, nema nikakve vlasti da ti nije dano dozgo, a jedina ovlast koju imate vi sada nada mnom i ja nad vama je naša slobodna volja. Drugih ovlasti mi nemamo. To je neminovno. Šta mislite, je li Pilat kroz život kasnije, njegova supruga je nešto sanjala i tako dalje. Da, je Pilat, po viđanjima Faustine je supruga bila. Je li Pilat kasnije kroz život došao do neke misli da je možda donio krivu odluku? Ne znam, to stvarno ne bi mogu to znati, to stvarno ne mogu, to bi bila sfera nagađanja i ono gatanja, to stvarno ne bi mogu znati, ne. Ali ono što znamo iz Svetog pisma je da je bilo rimskih vojnika koji su postali kršćani, to je Nikodem recimo, stotnik koji ima više vjere nego mnogi tamo su narodnjaci. Da. Ali da je donio drugčiju odluku, ne bi se dogodilo to što se dogodilo, to bi mogli tako onda analizirati, ne. Da, što da. Bi bilo, kad bi bilo, bilo je da. Tako kako ne bi je, ali... Ne bi bilo razapneće, raspeće, ne bi bilo... Ma sigurno se ispunuje se Božji naum na svoj način. Ajmo se još malo vratiti na ove kemijske katalizatore za bjekstvo i stvarnosti. Ne? Postoje neki opijati koji uspavljuju, znači čovjeka nekako isključuju iz svijeta, ne? Postoje neki opijati koji iskrivljuju stvarnost, pa potiču na nekakve euforične, radosna veselja. Postoje neki opijati koji ubrzavaju čovjeka, pa kao neki stimulans ga potiču više na rad. Onda i razne kombinacije toga i tako da. I sad recimo kad bi sve bilo legalno, svi opijati kad bi bilo legalni, sad doći do trgovinu na policama, onak imate, šta ja znam, od marihuane, heroina, kokaina, ekstazija, kaj već imate, amfetamina, svih tih oni neki krokodilski ovakvi onakvi, plus alkohol i tako dalje. Što mislite, čemu bi većina ljudi bila sklona? Da se isključe, da iskrive ili da se ubrzaju, ne? Da se ojaju, da probaju više postići? Sad ne znam, stvarno mislim da bi bio i dio ljudi koji u te dućane ne bi ni ušao, nego bi maknuli sve to i nastojali tražiti rješenja u vjeri, prirodi i u samome sebi. Ne, tak, mislim da bi to čak bio možda, ali ne odmah, nego sa jednim odmakom, jer čovjek bilo bi dobro da čovjek malo zastane, smiri se, ne kao što se Isus smirivo, pa onda donosi odluke da bi manje ljudi ušlo u takve takozvane apoteke nego što bi ostalo pred vratima. Mislim da bi većina stanovništva ipak ostala pred vratima. A oni koji su ušli, što god od toga izabere, već je malo zabrazdio, nepotrebno je. Dakle, bolje mir se krije u svakome od nas i rješenja se krije u svakom od nas, a u ne nekakvim okolinskim faktorima i eksteritorijalnim apotekama i takvim stvarima. Tako da, mislim da koji god čovjek ušao tamo, možda već promašio vrata. Ali neke statistike govore, znate ono mjerenje kanalizacije, pa onda iz mokraće, koliko je, ima povećanje u vodovodu i tako dalje, pa se dolazi do podataka da strašno, da raste konzumacija raznih opijata. Da, ne, to smo rekli da nemjerno da raste, jer se društvo čini sve više i više nezadovoljnim. Kako se društvo čini sve više i više nezadovoljnim, naravno da rastu i alkohol i opijate i svašta. Ovo što ste sad spomenuli za tu kanalizaciju, to će isto biti igra vremenom, ne, zato se i stvaraju pametni gradovi, da se svi gurnemo u neke gradove i onda više neće biti uzimanja uzoraka, ne znam, iz nosa ili iz krvi, iz nečega, nego će se takozvani uzeti uzorak iz kanalizacije i možete fabricirati što god hoćete. I onda će reći, a gledajte, u kanalizaciji je pronađeno, ne znam, toliko je toliko virusa, moramo vas sve zatvoriti. To je isto trik, naravno, to je jako, jako dobro smišljeno, ne. Jer gledajte, papir trpi sve. Papir trpi apsolutno sve. A što kažete na ove naše, čuli ste za ideologiju degrowth, znači ograničeni rast. Ograničeni rast koji neki pripisuju da su ovi naši u Zagrebu možemovci
sljedbenici te ideologije, pa zato onda uvode biciklističke staze koje nikamo ne vode, nigdje ne vode, ne bili se, pa onda uvode stalno nekakve rekonstrukcije cesta kako bi stvarali promet, ne bili na taj način potjerali ljude da se voze biciklom, pa da, ne znam, počnu uzgajati do nekakvu salaticu u vrtu, pa da komplicira život da bi došao do, da se civilizacijski rast ne bi nastavi, nego da stane na jednoj razini i onda tu nekakav povratak prirodi, to je malo pomalo neka hippie varijanta. Što mislite, jel, dakle, ta trava, ne znam šta, da se poveća proizvodnja kisika, pa se zato ne kosi trava i tako, cijeli niz takvih nekih, nekih tu ima elemenata u toj degrowth ideologiji, ne? Što mislite, je li moguće da je izbilja neka politička sekta došla tu i počela, nagovoriti jednu većinu Zagrepčana koji su išli na izbore da njima daju povjerenje. Da, PR radi svoje, mediji radi svoje, treba znati da su svi mediji kontrolirani od strane zapravo globalista, jer cijela njihova retorika što smo imali u najbolji primjer tijekom pandemije vidjeti je jednaka, uvijek će gurat ideje takozvane lijeve, to je sad i ta transferna ideologija i woke ideologija i pretjerana zaštita od svega i sve desno, konzervativno, hršćanski, to je sve zatuceno. Dakle, uvijek je taj mainstream mediji, svi jednako govore, apsolutno svi, što je najporaznije za hrvatsku televiziju koja već davno više nije hrvatska, ne? Možemo je sigurno platforma koja je jasno naslonjena na to i oni će imati, neovisno o tome što ih se često kritizira s pravom jer su potpuno nesposobni za sve, što je rekao jedan čovjek Tomašević, ti ne možeš voliti ni haustora kamoli grad, ne, nakon ovoga što se dogodilo u Jakuševcu više puta, negdje se skladištio bio otpad na mjestu gdje se ne smije, naravno da je stvar eksplodirala više puta i dobro smo još i prošli jer to je ekološka bomba, ne. Ali oni će, kad dođu izbori lokalni, možda ne toliko ovi sada saborski, ne parlamentarni, nego saborski, ja da reću zašto je sabora, ne parlament, samo je podsjetite kasnije, ne, oni će sigurno biti gurani od medija. Sve ovo što oni sad krivo rade ili ne rade uopće, to će se sve gurati sa stranu, ali će se gurati one teme koje pašu, takozvana inkluzija, a nije inkluzija, nego se isključuje sve ono što njima ne odgovara i bit će opet, kad ste otvorili nekakve novine, kad su bili izbori za te lokalne moć, od 10 strana novina oni su imali 8,5 i to sve pohvale, samo pohvale. Dakle, drugi ljudi, kandidati, uopće nisu imali medijski prostor, ne možete znati da postoje drugi kandidati i to će se događati. I u buduće, zbog toga što je nužno da takva stranka mora postojati, jer HDZ kakav god da je, vrlo teško može izaći van sa, recimo, temom kao što je pobačaj, a može, vrlo lako izaći sa prekidom života i sa takvim stvarima, tako da je nužno da takva stranka sve više i više osvaja i medijski prostor, a ja se bojim i političke, ne. Naravno da ne bi to volio, ni na koji način. Koliko vam oni daleko idu u provedbi svega toga, vi ste rekli da su ovoga nekakve biciklističke staze i to nema nikakve biciklističke staze, oni uopće ne rade biciklističke staze, nego farbaju pločnik, to nije biciklistička staza, to je prefarbani pločnik, to nije staza. Da, i guraju aute na cestu. Ma da, ali recimo ono što je vidljivo da se radi, a to je jedan oblik ekocida, pogotovo tu kod nas nad Zagrepčanima, je rasvjeta po gradu. To je vrlo, vrlo opasna stvar. Rasvjeta po gradu i onda se to krije pod firmom toga da se nekako drveće kao sadi, ne. Dakle, mijenjaju se masovno po gradu. Sve one stare narančaste kupole koji su imali ono nekako nježno, romantično svjetlo se mijenjaju dnevnim svjetlom LED rasvjetom. A to je rasvjeta koja je daleko, daleko jača. Imate dojam kao da su 24 sata dan. Dakle, nestala je noć. To je pogubno za ekološki svijet, pogubno je za kukce oprašivače, jer kukac oprašivač, imate noćnog leptira, gusjenica koja se mora razviti, koja mora imati svoju noć. Dakle, kad više nestane kukaca oprašivača, onda će vam nestati i biljna vegetacija, jer se ta biljna vegetacija ne može oprašiti bez kukaca oprašivača. Dakle, ideja ta da cijeli Zagreb pretvori u bijeli grad, ali ne u bijeli grad tako da on bude čist na ulicama, nego da bude bijelo osvjetljen i da bude stalno dnevno svjetlo i zapravo jedna ogromna ekološka šteta koja se radi. Dakle, pod firmom zelenog
Jako dobar primjer je lubenica. Lubenica je izvana zelena, iznutra crvena i crna. Da, to je. Zeleno je izvana zelena, iznutra crvena i crna. To je to svjetlosno zagađenje. Grad je danas naravno, ne. 10 puta intenzivnije osvjetljen nego prije 30-40 godina. Ja, ide još na gore, ne. To je prestrašno. Nemate noći više. Čovjek je biće koje mora imati dan i noć. Neki hormoni djeluju kroz dana, neki djeluju kroz noć. Ako ste sve pretvorili u dan, vi ste čovjeku napravili kuršlus. I u cijelom ekosvijetu, tako ne, to je grozno. Pod firmom nekakve sigurnosti, pod firmom ne znam čega, ne. Imate jedne ljude, ne znam, na prvom, drugom katu kojima u spavaću sobu tuče, ne znam, svijetli kao nenormalne količine luksa, gdje više ne može, u svom stanu više ne može živjeti. Jer ima, i to mi iz policijskih ispitivanja isto poznato. Zašto se čovjek uperi, ona reflektorica, u direktne ulice? Zato što da ne može vidjeti šta je sve iza toga. Dakle, iza tih takozvanih sigurnosnih metoda rasvjete se zapravo krije puno, puno dublja stvar. A to je kompletno uništavanje ekosvijeta. Ne? Ja. Gospodin Ponoš, evo, pri kraju smo razgovora. Što mislite, evo sad sve ove neke... napravili smo jednu detekciju, jednu analizu, jednu dijagnozu svih teških izazova pred kojima se nalazi i ova naša civilizacija, a i ova naša država Hrvatska. Ne? Što mislite, dokle će to ići, jesmo li možda zloguki proroci ili sve ovo skupa će se ostvariti u nekom omjeru ovih mogućih predviđanja o kojima smo razgovarali, trendova o kojima smo razgovarali, je li zaista moguće da će se stvari skotrljati nizbrdo i da su ovo možda posljednje godine, možda još jedna, dvije, tri, četiri, gdje ćemo normalno živjeti, a nakon toga tko zna šta nas čeka? Pa sve ovo skupa ima smisla i sa strane onih koji provode sve ove svoje namjere, jer oni žele ostvariti svoj cilj, ali ima i smisla i sa naše duhovne strane, jer moramo proći nekakvu svoju katarzu, vidjeti šta se zaista na svijetu događa, da bi se vratili onom što zaista jesmo, da osnažimo tu svoju i čovjekovu, odnosno i ljudsku i božansku narav, i da bio čovjek vjernik ili ne, mislim, vjernici moramo vratiti zaista svom ocu i tom rajskom vrtu i tom korijenu i Kristu, a ljudi koji nisu vjernici se mogu vratiti vrijednostima. To je, hvala Bogu, mi imamo taj svijetli primjer te vlade demokratskog jedinstva, tog jednostavno lijepog zajedništva, gdje se nije brojalo ko je pripadnik koje stranke, ko ima koliko članova, nego smo se jako lijepo naslonili na to zajedništvo koje nas je povezalo, ujedinilo i polučilo i rezultat na kraju krajeva i svega toga. Dakle, i to je svjež primjer iz naše povijesti. Ono što mislim da je isto važno i dobro je to da tražimo dobro, da tražimo Boga dobro, da nedostavno sve gledamo crno. To što je neko stavio ruke ovako, pa nije on zbog toga, ne znam, mason. Dakle, mi smo došli do toga da mjerimo kako čovjek mora staviti ruku, što je vam pameti, ne. Dakle, što manje crnih sadržaja, što manje traženja nekakvog vraga, a što više toplih, dobrih sadržaja, što više te baštine, evo danas sam spomenuo naša tri čovjeka za koje možda u Hrvatskoj čulo 5 ljudi, ne, a to, jako su važni, ne, dakle, što više nečeg veselog, životnog, domaćeg, običajnog, božijeg, duhovnog, radosnog, ne, na kraju krajeva Isus je donio radosnu vijest, pa onda da i živimo tu radosnu vijest. Dobro, mi smo tu bili dosta crni, ja vam dajem u ovom razgovoru. A nismo, gledajte, to su oscilacije, moraš spomenuti što se događa, ne možemo negirati neke stvari koje se događaju, neka smo ih svjesni, ali ne smijemo si dozvoliti to da nas one obuzmu. Ja svoj dan živim radosno, ja sam svjestan problema koje imaju, ali ne želim da me to okupira, nego da živim kako ja hoću, ne, a ne da me neko određuje ili da se bavi nekakvim samo crnim tematikama. Njih sam, jesam svjestan, kao što je Krist bio svjestan i znao je što ga čeka, ali znači, živio svoj život radosno. Znači, mislite da je sretan svršetak zajamčen? Kako za koga? Kako za koga? Nećemo svi jednako završavati, to je jasno. Ne? Ali kažem, Krist je donio radosne vijesti, mi na nama je da živimo u radosne vijesti. Ne? I opet ponavljam, to mi nekad kažu, znaš, ovaj Ponoš je kato Taliban, ovo, ono, neovisno o tome bio čovjek vjernik ili ne, možemo se nasloniti na pozitivne vrijednosti, jer pozitivne vrijednosti ćete i povući prema nekakvom pozitivnom rješenju, a ono što gledaš samo crno, svodit ćete odvući neku crno. Crno vodi u crno, to je tako jasno. Ne? Pardon, crno i crveno. A što je to, jedno, sjećam se kad sam počinjao svoje novinarske korake, bio sam tamo u onom ST-u jedno vrijeme, sam proveo onaj Marinko Boži, pa je, kod njega je bila maksima samo loša vijest je vijest. I to se nekako onda nakon tog razdoblja, nakon propasti komunističke Jugoslavije, gdje se moglo pisati samo o dobrim uspjesima, jel?
države, partije, ideologije, sustava i tako. Odjednom smo se, to je kako je to palo, onda se odjednom se medijski prostor otvorio lošim vijestima. Ne? I zaista je onda nakon toga loša vijest postala vijest, a o dobri vijesti danas, gdje možete plasirati dobru vijest? Kako pričati o nečem dobro? Nekad, gdje, kada, rijetko kada u tim javnim medijskim platformama imamo prilike slušati o nečem dobrom, o pozitivnom. Da, u javno-medijskim platformama će ići na to da se govori samo crno, zato što čovjeka i treba zacrniti i zato što će čovjek na nešto crno reagirati kao da je opasnost. Ne, da je opasnost i onda će taj simpatikus i parasimpatikus tako funkcionira, odnosno taj simpatički sustav koji nas vodi u nagon za preživljavanjem, pa tim bježi ili se bori, će prvi reagirati i držati čovjeka što više u tom simpatičkom sustavu, ne bi li ga ovoga samlja u svemu tome. Ne može se dozvoliti to da se čovjek gurne u parasimpatikus koji relaksira i vodi u spoznaju u nekakvu razinu mirnoće i spokoja, nego ga stalno treba držati u tome. Ne? I kako je to jedan obrambeni mehanizam, a to znaju ljudi koji se bave i medijima i ljudskom fiziologijom u tome, onda ga nas namjerno sve skupa u tome drže, znamo da ćemo na to prvo reagirati. I onda sad je opasno, za 5 minuta će biti neka druga, pa će biti treća, bit će crno, bit će ovaj ubio ovoga, ovaj rekao ovom nešto, ovaj ovo, ono, zacrnit ćemo apsolutno sve, vidjet ćemo opasnost svuda i samo će nas, dogodit će se pregaranje, što sam govorio malo prije, ti kućnosti se moraju dogovoriti. U javnom prostoru ga neće biti, jer je javni prostor kontroliran, ali mi ne moramo živjeti u javnom prostoru, mislim medijske naroje, mi se možemo podružiti ovako, ko ljudi razgovarati, možemo sad nakon razgovora sjesti, ko ljudi popiti nekakvo piće, ne, ili se razmijeniti nekakve svoje ideje, na kraju kraja postali smo na neki način nekakvi prijatelji kroz sve to skupa. Dakle, što više u stvarni život, a što manje od svega ovoga što nam se natura podnosne. Tako da, ja nisam pesimist, ja mislim da je ovo sve što se događa dobro u konačnici, ne, za sve nas, ono je jako bolno, ali to je dio katarze, ne, mi to moramo proći. Bože, da, radosne vijesti su informativno ili intelektualno često puta nezanimljive, ali su emocionalno čovjeka... Ono, potiču na bolje, jasno. Da, poticanje, lijepo je to, da. I tu mi opet ta igra ega, kad vidite neku lošu vijest ili neko opanjkavanje nekog čovjeka, klevetanje ili nešto, ja sam bolji od njega, vidi kakav je ovaj, pa vidi kakav je ovaj, joj, kako sam ja bolji od svih tih ljudi. To je ta self-kultura, kultura ega koja se potiče, jer vam sve te poruke ne idu u razum, u zdravo biće, nego idu u one tamne strane ljudske psihe. To je Adam i Eva, daj ti uzmi, bit ćeš ko Bog, ti si bolji od Boga, bit ćeš bolji, kako Bog, ti si još jači. Tako da se ista priča se razvija, samo par tisuća godina kasnije, ne? Sve je isto. Gospodine Ponoš, hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala i vama na pozivu. Evo, dragi prijatelji, toliko za sada. Gdje pronaći radost života, ako ne u životu? Dakle, u svojim bližnjima, prijateljima, obitelji i naravno djeci. Nekad sam znao odjavljivati emisiju, dok sam bio na televiziji, riječima plodite se, množite, to je jedino što mi pada nakon ovakvog razgovora na pamet. Pa evo, dragi prijatelji, u tom duhu, do našeg sljedećeg podcasta. Vidimo se ponovo za 48 sati. Ovo je četvrta knjiga naše edicije Velebit, Hrvatska na mučilištu, autora Rudolfa Horvata, i nažalost ona danas još jednom postaje aktualna. Iako danas nitko ne napada hrvatske granice, iako velikosrpski nasilnici ne bombardiraju naše gradove, mi danas, kada smo konačno stvorili vlastitu državu, ipak još jednom osjećamo, nažalost, ugroženost svoga identiteta. Iz tog razloga nameće nam se danas kao nužnost ponovo izvući iz zaborava sve one političke smicalice, manipulacije i prevare, kao i one svirepe torture, zločine i kriminal koji su Hrvate otjerali u dvije jugoslavenske države. Ova knjiga, Hrvatska na mučilištu, uz pomoć, nažalost, skupo plaćenog, pa stoga i vrlo dragocjenog povijesnog iskustva, razotkriva perfidne metode obmana koje se danas šire suvremenom Hrvatskom i koje pokušavaju ugroziti duhovni i fizički opstanak Hrvatske države i naroda.